Ide se i na kraju na kombinaciju za Sušića. Sušić, ovo je bila vrlo, vrlo dobra pozicija za Tina Svena Sušića. On sigurno može bolje pogoditi, bolje potegnuti od ovoga. Prevarena makedonska obrana, jer nakon Sušića još jedan igrač tamo iz sredine, čini mi se Pašarić, išao priči Jozinoviću da se odigra ona kombinacija. To je prevarilo Makedonce, ali Sušićeva ljevica nije bila precizna. Bencun za Kwasija. Pašalić ponovno traži pogledom Mikanovića, koji je malo kasnio. Pašalić vrlo lijepo prema Jozinoviću, ali vratio se Vasilev. Sjajne lopte ima Mario Pašalić. Podjednako dobro igra i s desnom i s lijevom nogom. Sjajno je surađivao ove dvije prethodne utakmice sa Tončijem Mujanom, koji je među tim igračima koji su dobili malo odmora i večera svoju priliku čeka na klupi za rezerve. Evo nekoliko situacija. Danas nam je pokazao te svoje sjajne sposobnosti, posebice jasno prilikom pogotka kada je lijepo odigrao prema Mikanoviću. Evo Mikanovića još jednom u dvoboju sa Taševom. Pokušao je iznuditi ovdje prekršaj, ništa od toga, lopta još jednom za Dimovskog. Caktaš što nam pokušao odigravanja u dubinu prema Bencunu. Nije prošlo. Ne prolazi sada niti prema Kwasiju. Baldo Valijev je prvi došao do lopte, ali nije imao nikakvu podršku svojih igrača da bi Turnovo nešto kvalitetno organiziralo prema Hajdukovu golu. Stojilov. Dosta onako zanimljiv govor tijela u pojedinim situacijama kod makedonskih igrača. Ovaj dvojac Baldo Valijev i Blaževski na taj način potvrđuju ili možda malo osnažuju svoj zvijezdani status u momčadi, puno mašu prema potezima svojih suigrača, stalno nešto nezadovoljni. Ali dobro, to su recimo tako makedonski problemi, da vidimo šta Hajduk radi. Caktaš, udaljenost poprilična. Ohrabrio se Mio Caktaš, koji nakon što je igrao u Superkupu na Maksimiru, propustio je taj prvenstveni dvoboj protiv Zadra, odrađivao je žute kartone. Ponovno Tudor viče Mario, Mario, još jednom od maloće traži neke korekcije, ne samo njega, nego jasno kompletne ove zadnje linije, tjera ih maloća čim više prema naprijed. Taj pressing koji gradi napadačka linija i vezni red bude čim lakše odigrati, da se što manje terena mora pokrivati. Za koga lopta? Za Makedonce. Ne, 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 ne.
Krivo Sušić, pa Blaževski prvo pogledom, onda loptom traži svojeg partnera Baldo Valijeva. Dobro postavlja Milić. A Karanić sada puno, puno mirni i sigurni. Evo sada malo brze igre od noge do noge i Makedonaca. Pokazuju oni da znaju to dobro povezati. Blaževski. Evo pokušao nam je sada 27-godišnji Dejan Blaževski predstaviti svoj razorni udarac. Dobro zatvorio Pašalić. Blaževski po tvrdnji Makedonaca je već prodan u Tursku i pitanje je samo kada ide u svoj novi klub. Da vidimo u akciju gostiju. Još jednom Blaževski, ali ponovno zaustavljen. Čisti Maloča. Da, navodno Blaževski ide u novi klub za 300.000 eura. Ako ovdje rezultat bude izuzetno nepovoljan za Makedonce, onda će vjerojatno i nakon prve utakmice otići. Ako bude nešto obećavajuće za uzvrat, onda će se pričekati još 7 dana. Pamet Jozinović, ali onda popravio. Nije sada pronašao Kuasija. Baldo Valijev. Pašalić radi prekršaj na Stojilovu. Odmah nakon primjenog pogotka, klupa Makedonaca je trojicu igrača poslala na zagrijavanje. U ovom trenutku i Tudor reagira, šalje s brojem 14, Tončija Mujana. I to mu pokazuje da, recimo tako, malo pojača ili malo požuri to svoje zagrijavanje. I to je možda čak neka naznaka da bi dosta rano mogli reagirati Hajdukova klupa. Milić. Ponovno ubacivanje Mikanovića. Krasna lopta Milića. Primanje lopte. Još jednom Hajduk tamo traži igranje rukom Makedonaca u njihovom kaznenom prostoru. Je li to Tašev koji je sada najbliži Dinu Mikanoviću? Za sada se ovaj mladi Mikanović definitivno dopao, vrlo, vrlo aktivan ovdje na bočnoj poziciji. On je inače u Hajduk stigao nakon što je u redovima Osijeka odradio na juniorski staž, inače rodom iz Nove Gradiške, odnosno okolice Nove Gradiške. Navodno Hajduk ga je zapazio u kup dvobojima juniora kada su Osječani Hajdukovu juniorsku momčad, koja te sezone bila prva Hrvatske, u dva dvoboja sladala sa ukupnim rezultatom 7-1. Mikanović je bio odličan u tim dvobojima, nije imao pravi ugovor sa Osječanima, zapravo dosta lagano, recimo tako, ostvaren njegov dolazak u Split. Ovo je ukupno gledano peti nastup u službenoj utakmici za Hajduk. Tri prve zanimljive odigrao je protiv Slaven Belupa. Evo nam Bencona u određen način njegovoj klasičnoj akciji. Išao je nesebično odigrati za Jozinovića, nije prošlo. Maloča brzo vraća loptu Hajduku. Caktaš. Anđelković, ponovno sve natrag do Maloče.
Sušić po loptu. Prvo gubi od Blaževskog, odmah pohvalno i vraća. Ovo su sada dobro odigrali Makedonci, ponovno sa par brzih, kratkih dodavanja riješili onaj Hajdukov pressing, ali i dalje, osim one situacije kada je Blaževski izbio ispred Kalinića i pokušao prevariti sudce, nisu zapravo ništa konkretno prema naprijed odigrali Makedonci. Pašalić na trenutak bez rješenja, pa je pronašao Jozinovića, Sušić. Još jednom se igra na Mikanovića. Maloća. I kvasi presnažno. Netočno prema Sušiću. Jedan tamo prema Mi Caktašu, koji se sada u kratkom razdoblju dva puta prignuo, drži se dolje za desno stopalo. Je li to razlog zašto je onako rano poslao Mujana na zagrijavanje Tudor? I ne samo da ga je poslao na zagrijavanje, nego sada Mujana zovu tamo na klupu i čini se da će to biti već dosta ranoj fazi utakmice, prva promjena kod Hajduka. Kari Vukas, jedan od dvojice ili prvi pomoćnik Igora Tudora uz Juricu Vučka, još dolazi jasno sa posljednjim savjetima za mladog Tončija Mujana. Iako je pitanje ovdje kod Hajduka koliko uopće ima potrebe govoriti o naglašavati da je netko mlad kad su svi mladi, ipak Bencun ide van. Bencun dosta teško onako izlazi van, pridržavaju ga Hajdukovi liječnici, je li to nekakvu slabost osjetio Hajdukov strelac? Marko Bencun, šteta za njega, lijep pogodak postigao je u 8. minuti i donio Hajduku to priželjkivano rano vodstvo, ali sada u 36. Bencun svoje mjesto na terenu prepušta Tonču Mujanu. Mujan tako dolazi do prave prilike da sam sebi čestita punoljetnost, jer njemu je danas 18. rođendan i on među onima koji su ostavili vrlo lijep dojam u dosadašnjim dvobojima koje je Hajduk odigrao ove sezone, iako nije ušao on u listu strijelaca. Naista nekoliko njegovih lijepih akcija, posebno upečatljivo je izgledala ta njegova suradnja sa Pašalićem. Sada udarac iz kuta za Makedonce. Blaževski je ovdje ukrao koji centimetar, da vidimo što može napraviti Turnovo. Nije baš bilo ugodno za Kalinića, išao je na loptu koju je netko odnio ispred njega, čini se da je to bio Maloća, jer su Makedonci dobili novi korner.
Blaževski sada i na drugu stranu. Zanimljivo, desnom nogom izvedeno, onako vanjskom stranom. Međutim, prošlo je bez opasnosti još jednom za Hajduk. Ovdje je Mavrov bio čvršći od Mujana. Vasilev. Još jednom nezgodno. Tašev s brojem 2 je došao skroz naprijed. Ponovno ljut Tudor na Hajdukovoj klupi. A pored te Hajdukove klupe je i naš Mirta Šurjak, kako sve dobro čujemo, nema navijača, nema baš potrebe onako često Mirtu uključivati, ali evo sada s ovim izlaskom Bencuna da čujemo Mirta, je li se možda zna šta se Marku dogodilo? Evo, ja sam ovdje upravo razgovarala prije par minuta sa klubskim liječnikom doktorom Juricom Rakićem. Marko je nakon udarca u glavu osjetio slabost i poremetilo mu se vidno periferno polje, međutim doktor Rakić kaže da će s njim najvjerojatnije to sve biti u redu, da nije riječ o nekakvoj ozbiljnijoj ozljedi. Na sreću, naravno. Sada vrlo lijepo Mikanović, još jednom Dino Mikanović zapažen na terenu, ponovno jedna lijepa, brža Hajdukova akcija i odmah to Makedonce dovodi u probleme. Kako je samo Mikanović izvukao ovaj volej, idealan dolazak na loptu, zaista super, super brz Dino Mikanović, na 100 muka je ovdje bio Dimovski, obranio. Novi korner za Hajduk, još jednom izvodi Jozinović. Jozinović novu priliku za ubacivanje, sada ide na drugu vratnicu. I tamo Sušić na trenutak u zanimljivoj poziciji, ali stigao je reagirati Tome Ilijev. Da, nadamo se definitivno da će sa Bencunom sve biti u redu. Pašalić. Jozinović pa Kuasi. Tu se negdje šulja i Mujan. Međutim, dobra reakcija Petrova. Mujan Kuasi iz prve. Ali nije pogodio okvir gostujućeg gola. Makedonci kreću prema naprijed, Mitko Mavrov s brojem 7. Okršaj je dviju dvojki, Tašev i Mikanović. Na kraju je lopta ostala u posjedu Turnova. Vasilev. Lagani posao za Lovru Kalinića. A, htjeli su ovo na brzinu odigrati Jozinović i Mujan, nije prošlo. Osim Hajduka, jasno, danas u akciji još i druga dva naša predstavnika u Europskoj ligi. Prvak Dinamo je vrlo uvjerljivo krenuo u svoj novi izazov u Ligi prvaka. Odličan posao napravila i Lokomotiva danas u Bjelorusiji protiv Dinamo Minska. 2-1 pobjeda pogocima Šituma i Mišića. Lokomotiva je vodila i 2-0.
Bjeloruska momčad utakmicu završila sa igračem manje. Tamo se je govorilo o tome da je Dinamo favorit protiv Lokomotive, ali eto ponovno ta mlada momčad trenera Tomislava Ivkovića radi vrlo dobar posao. Riječani svoj dvoboj protiv velškog predstavnika su počeli u 9 sati. Tamo je za sada, čini mi se, 0-0, da nije bilo pogodaka. Ne moram niti govoriti, jasno, bilo bi vrlo, vrlo lijepo da svi naši predstavnici prođu ovu prvu prepreku, pa ćemo onda vidjeti šta će im ždrijeb donijeti. Ždrijeb koji će se inače već sutra odigrati ovdje u Splitu. Dosta na određen način i čuđenja vezano uz taj ždrijeb, jer Hajduk je nakon ispadanja Levskog došao u poziciju da bi vjerojatno trebao biti nositelj u trećem pretkolu Europske lige, ali danas dolaze neke druge vijesti jer navodno su žalbe turskih klubova Fenerbahća i Bešiktaša prošle. Ako je to istina za Bešiktaš, onda Hajduk vjerojatno nije nositelj u tom trećem pretkolu. Ali da bi bili jasno sasvim sigurni, ajmo pričekati još malo do sutra pa ćemo vidjeti šta će taj prvi dio ždrijeba i drugi donijeti Splićanima. Prije svega toga, jasno, treba ovdje protiv Turnova na terenu obaviti svoj posao. A u posljednjim minutama to čini se ponovno nije baš po guštu Igoru Tudoru. Još jednom mjesta glasan i energičan dolje pokret terena. Stojilov. Baldovalijev. Dugo, dugo Baldovalijev drži loptu. Primio je tamo negdje 25 metara od Kalinića. Završio na kraju s njom na svojoj polovici terena. Vasilev pokušao pobjeći Miliću. Na kraju će se da Milić mora napraviti prekršaj. A Kalinić ne baš sretan sa prekršajem svojeg stopera. Protiv Dinama Maloća i Milić na stoperskim pozicijama, protiv Zadra Maloća i Milović. Danas evo treća kombinacija, to je ta priča o rotacijama koje radi Igor Tudor, jer zaista bogat je ovaj početak sezone. Hajduk već u nedjelju čeka novi veliki izazov, jadranski derbi protiv Rijeke, ovdje ponovno na Poljudu. Onda jasno uzvat u Skoplju, pa gradski derbi protiv Splita. Ništa konkretno iz ovog slobodnog udarca nisu napravili Makedonci, ali imaju novu priliku, novi prekid. Još jednom slobodni udarac, još jednom će to desnom ubaciti Blaževski. Kalinić izbio van, ali klasi radi sada. Je li moguće da je tako neoprezan bio Jean Kouassi, igrao rukom. Nema nikakve reakcije od strane Hajduka. Još jednom, taj je netipični korner Blaževskog. Kalinić siguran na lopti i da, Kouassi neoprezan, igranje rukom u svojem kaznenom prostoru. I evo sada dvoboja Blaževski-Kalinić s 11 metara. Blaževski siguran, precizan i to je, nažalost, na samom kraju prvog dijela izjednačenje. Pogodak za Turnovo. Već treći pogodak za Blaževskog. Pogledajte ovu reakciju Makedonaca. Ponovno sreća i veselje u njihovim redovima. Blaževski je s 11 metara zabio i na gostovanju u Litvi i kod kuće u Skoplju. Evo sada i na Poljudu. Sasvim sigurno ovo je za njega jedan veliki trenutak u njegovoj karijeri. Dejan Blaževski, ovo je njegov drugi dolazak u redove ovog kluba. Ranije je igrao i u Grčkoj, 4 sezone igrao za Pelister. Ima i 3 nastupa za makedonsku reprezentaciju. Postigao jedan pogodak u prosincu 2012. u prijateljskom dvoboju protiv
Poljske, a nakon tog njegovog pogotka, odnosno vrlo brzo nizozemac Liesfeld odsvirao je kraj prvog dijela. Sigurno da Hajduk nije sretan, nije zadovoljan sa ovim rezultatom, s obzirom na viđeno, sigurno da je zaslužio možda i bolji rezultat, međutim Kuasi je to neoprezan u samoj završnici, to igranje rukom i pogodak koji sigurno puno znači Makedoncima. Ajmo čuti malo i reakciju Hajdukovog kapetana Marija Maloč na kraju ovog prvog dijela. Evo, Mario Maloč, Hajdukov kapetan, u ovom trenutku zasigurno niste zadovoljni. Dakle, jedna greška Kuasija vas je stajala ovog rezultata trenutno nepovoljnog. Pa je, mislim da smo imali stvarno kontrolu utakmice i mislim da smo čak i dobro igrali. Mogli smo zabiti još koji gol. Evo, nesretan penal, normalno ne možemo kriviti ništa, Žana. Mi moramo zapet drugo povrijeme zabiti dva gola da bude lakše na gostovanju. Imali ste jednu malu mini krizu, pogotovo što se tiče ovog pitanja. Dakle, obrane, čula sam tu svako malo Igora Tudora da vas je pozivao. Ma dobro, ja ne slušam to puno, ja igram svoju igru i mislim da igramo svi dobro i da ćemo tako nastaviti i pobijediti u drugom povremenu. Dobro, evo Mario, samo za kraj, kakav je osjećaj igrati ovdje pred praznim Poljudom, koliko je to hendikep za vas u ovom trenutku bez vašeg 12. igrača Torcide? Pa sigurno da nam je teško, jer mi smo navikli stvarno na njihovu podršku, pogotovo evo sad kad bi nam išlo malo lošije, sigurno bi nas oni pogurali prema naprijed, ali eto, tako je odlučila UEFA, kaznila nas je, mi se idemo izboriti da prođemo ovo pretkolo, pa eto, će nas podržati u trećem pretkolu. Naravno, sigurno sam da vas bodra ovdje u blizini Vukovara. Ulici. Pa je, govorili su da će biti tamo, sigurno da je tamo puno ljudi, ali eto, mi ovdje ne čujemo, mi moramo pobijediti, pa ćemo vidjeti što će biti dalje. Hvala lijepo i mnogo sreće. Hvala Mirta, hvala Mario. Evo završne statistike koja je jasno kao i cijeli dojam apsolutno na Hajdukovoj strani, ali nogomet često zna biti takav, često rezultat onaj na semaforu ne prati dojam koji je ostavljen na terenu. Dalo se primijetiti da je onaj Hajdukov pritisak malo pao pred kraju prvog dijela, da su malo došli do daha gosti, dovelo je to na kraju i eto do tog trenutka na samom kraju prvog dijela. Ako ćemo ići u detalje, nepotreban definitivno onaj prekršaj Milića, sjećate se kako se ljutio Kalinić na njega što je uopće napravio taj prekršaj, do duše iz tog slobodnog udarca ništa nije napravilo Turnova, ali iz njega je stigao korner, poslije kornera je to igranje rukom Kuasija, a sve na kraju eto za Makedonce okrunio Blaževski, pogodio za 1-1. Šteta jer bio je idealan uvod u utakmicu, taj rani pogodak Bencuna koji je kasnije morao izaći zbog ozljede. Prvi cilj Hajduk nije ispunio jer primio je pogodak, ali kao što je najavio Maloča, ostaje još drugo poluvrijeme, ostaje dovoljno vremena i prostora da se postigne još koji pogodak i na taj način dođe do pravog rezultata za uzvrat u Skopju za 7 dana. Idemo malo predahnuti, poštovani gledatelji, pa se jasno brzo vraćamo ovdje na Poljud. Još samo za kraj podatak da je nakon 3D Rijeka povela protiv Preston Towna, da Riječani tamo vode 1-0. Kratak odmor pa se vraćamo na Poljud. Još jednom lijepi pozdrav s Poljuda, poštovani gledatelji. Evo, stižemo u pravi trenutak. Vraćaju se Hajdukovi igrači na teren. Nakon malo odmora, nakon dosta sigurno savjeta od strane Igora Tudora, koji definitivno nije sretan nakon prvog dijela, jer Hajduk nema rezultata.